se još više zakomplicirali. Posebno se sada i nameće pitanje zakona o obrani, dakle odluke koje je donio i ministar Barnašić da predsjednik obrani zapovjednik ne može koristiti vojne resurse, da mu to neće biti niti plaćeno ostalom, ako za to nema odobrenje i ministra. Treba li mijenjati taj zakon? Pa ne, trebamo se držati zakona. Zakon je jasan i njegova primjena bila je vidljiva do 2015. godine. Dakle, imate odluke tadašnjeg ministra obrane koji je vrlo jasno objasnio koja je pozicija ministra tada, a koja je bila pozicija predsjednice Republike Hrvatske. Dakle, taj zakon je i dalje isti. Dakle, ako ćemo se držati onoga što je bilo 2014. ili 2015. i sada, 2021. nećemo imati nikakvih problema. Ali nije problem u tome treba li mijenjati zakon ili ne. Dakle, problem je u tome što se predsjednik Republike Hrvatske ne drži zakona. Dakle, on se nije držao zakona o sudovima, zakona o državnim blagdanima i sada se ne drži zakona o obrani. I veliki je problem u tome što se predsjednik Republike ne drži zakone i ne poštuje zakone. I malo me iznenađuje i cijela ta rasprava koja je vrlo blaga kada je u pitanju ponašanje predsjednika Republike i medijski i javno. Dakle, jedno su to te svađe, prepucavanja, njegov način gdje pokušava bezobrazlukom i agresijom dominirati javnim prostorom. To mu nekad prođe, nekad mu ne prođe, ovisi o ljudima i sugovornicima koje ima. To je pitanje sada političke kulture, civilizacijskog dosega. Međutim, s time se može živjeti. To zagađuje javni prostor, ali se s time može živjeti. Međutim, kada predsjednik Republike počne kršiti zakon, a za to nema nikakve sankcije, kada to blagonaklono gleda dio medija, to onda nije dobro. Možemo li sad definirati gdje on točno krši zakon? On dakle sada zapovjedi izdaje admiralu Branju, načelniku glavnog stožera, preskače ministra doduše, međutim preko načelnika glavnog stožera... Pa sad ste i sami rekli, on preskače ministra, vrlo je jasno zakonom definirano da ne može preskočiti ministra. Dakle, isto je bilo s prijedlogom za predsjednika, odnosno predsjednicu Vrhovnog suda, gdje je išao na izravno tumačenje Ustava. Čini mi se da i sada nešto spominje nekako izravno tumačenje i primjenu Ustava. Dakle, to tako ne. Ali je vrlo važno. Ne može predsjednik izravno primjenjivati Ustav ako postoje zakonski akti koji definiraju kako se ta ovlast koja proizlazi iz Ustava primjenjuje. Ovo je potpuno nova politička situacija, još jednom ponavljam, ona je vrlo ozbiljna. Ne radi se ovdje sad više samo o agresivnom, bezobraznom govoru. Ovdje se sada radi o svjesnom i namjernom kršenju zakona od strane predsjednika Republike koji sebe voli nazivati i vrhovnim zapovjednikom. Tako da je jučer jedno 30 puta sebe nazvao vrhovnim zapovjednikom, može isto tako, to je nekome zabavno, nekome nije. Ali to je jedna stvar, ali druga stvar, ozbiljna stvar je kršenje zakona. Ja bih vas molio kao medije koji to pratite, da se koncentrirate zaista sadržajno na to kako se ko ponaša kada je u pitanju poštivanje ili kršenje zakona. I to je ono što je u ovom trenutku ključno. Mi jesmo političari koji imamo određenu razinu političke vlasti, odgovornosti, političke moći, međutim nitko od nas ne može igrati izvan okvira Ustava i zakona. I to je sad ključna stvar. Ali pa čini mi se ako njih dvojica konstantno govore ovaj krši zakon, ovaj krši zakon, ovaj krši Ustav, ovaj ne krši Ustav, da nisu nekako onda očito jasno definirana ta pravila. Smatrate li možda da bi trebalo promijeniti taj zakon obrani, možda jasnije podijeliti se u... Dakle, ponavljam još jednom, zakon je jasan. Kao što je bio jasan i zakon o sudovima, kao što je jasan zakon o državnim blagdanima, ali ga se od strane predsjednika Republike krši. Zato što on misli da sa svojom političkom pozicijom i političkom moći može igrati izvan zakona. Ja vam kažem da je to je opasna stvar. I vrlo je bitno da ovdje javnost, kritička javnost, ona koja propituje, koja analizira, koja gleda ko što radi, zaista uđe u detalje. Ko poštuje, a ko krši zakon. I to je u ovom trenutku ključno pitanje. Nema drugih bitnih pitanja, najvažnijih pitanja od toga. Ovo je sada abeceda demokracije i poštivanja pravne države. Da smo imali kod izbora predsjednika Vrhovnog
Pa ali tada je kršen zakon, Ustavni sud je rekao, ako mi nećemo poštovati odluke Ustavnog suda, pa mi onda imamo anarhiju, a ne zakon i pravnu državu. Dakle, kad Ustavni sud kaže da je nešto u skladu sa Ustavom i zakonom, onda je to 100% obvezujuće za svakoga, i predsjednika Republike, i predsjednika Sabora, i Vlade, ali i svakog građanina Republike Hrvatske. Ako se ovdje s pozicije političke moći postavi netko iznad Ustava i zakona, i onda imamo ozbiljnu političku situaciju. I o tome u ovom trenutku treba razgovarati. Tko poštiva, a tko krši zakon. Pa proučite, pitajte pravne stručnjake. Pa ovdje je sve vrlo jasno. Evo,